Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. U Zagrebu je ovaj tjedan održana 274. sjednica vlade, a premijer Andrej Plenković otvorio sjednicu uvodnim obraćanjem. Rekao je kako je cilj vlade u idućoj godini omogućiti daljnji rast BDP-a, plaće i mirovina, te istovremeno smanjiti inflaciju i javni dug. Osvrnuo se i na poreznu reformu u okviru koja će doći do rasta plaća za siječanj, dok će minimalna plaća porasti sa 700 na 840 eura bruto. Premijer je također najavio završetak cestovnih projekata u sljedećoj godini. Tako će biti završena druga cijev tunela Učka, autocesta između Zagreba i Siska, a kreće izgradnja autoceste do Dubrovnika. Predsjednik vlade na kraju svog govora rekao kako će u ovom desetljeću politike vlade biti obilježena sa 4 ključne teme, a to su demografska revitalizacija, zelena tranzicija, digitalizacija i ulaganje u obrazovanje, jer bez toga nema adekvatne participacije Hrvatske u globalnim i europskim procesima, zaključuje premijer. U nastavku emisije poslušajmo cijelo premijerovo obraćanje. Danas je važan dan za naše umirovljenike i to njih čak 830 tisuća korisnika mirovine, dakle onih koji imaju mirovinu do 840 eura. Podsjetit ću, danas Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje kreće u isplatu jednokratnog paketa pomoći kojeg smo donijeli na prošloj sjednici vlade, neposredno pred Božić. Umirovljenicima s mirovinom do 300 eura isplatit će se 160 eura jednokratno, onima sa mirovinom od 300 do 435 120 eura, onima od 435 do 570 80 eura, onima od 570 do 760 eura, i novi razred u ovom paketu pomoći od 700 do 840 eura isplatit će se 50 eura jednokratne pomoći. Ujedno od 1. siječnja stupaju na snagu izmjene Zakona o nacionalnoj naknadi za starije koja se povećava sa 120 na 150 eura, te se pojednostavljuju uvjeti za ostvarivanje prava na naknadu. A izmjenama čak 4 zakona o 2. i 3. mirovinskom stupu cilj je jačanje kako bi se osigurale veće mirovine budućim umirovljenicima, ne kako ih neupućeni predstavnici oporbe straše neistinama da će im se mirovine oduzeti. Dakle, cilj je bio da položaj jest umirovljenika bude bolji. A također želim podsjetiti da smo u našim mandatima sveukupnu prosječnu mirovinu podigli za 192 eura i danas ona gotovo iznosi 550 eura, dakle povećana je za 54%. Osigurali smo isplatu dijela obiteljske mirovine, ukinuli krizni porez i namet za 10% za sve mirovine veće od tadašnjih 3500 kuna, a mirovinama po posebnim propisima ukinuli onih dodatnih 3% za zdravstveno osiguranje. Sve je to paket mjera koji ide za tim da unaprijedi položaj hrvatskih umirovljenika u pogledu njihovog gospodarskog i socijalnog standarda. Nekoliko riječi o sutrašnjoj 3. obljetnici potresa koji je pogodio Petrinju i cijelu Banovinu. Dakle, to je bio potres magnitude 6,2 prema Richteru. Tada je, nažalost, izgubilo živote 7 naših sugrađana za kojima žalimo, kao i za mladom djevojkom koja je prije toga u istoj godini u zagrebačkom potresu izgubila život. A mi smo prošli tjedan već bili u Sisačko-moslavačkoj županiji, bili smo u Glini i u Sisku. U Glini su završeni radovi na 4 više stambene zgrade s ukupno 52 stana za 107 korisnika koji će sada sukcesivno useljavati u opremljene moderne stanove. U Petrinji ćemo sutra obilježiti završetak radova na 8 više stambenih zgrada sa 128 stambenih jedinica. Podsjećam da su na području Banovine zatvorena sva klasična kontejnerska naselja koje smo imali u nekoliko gradova. U potpunosti smo iskoristili sredstva iz Europskog fonda solidarnosti od 1,3 milijuna eura, dakle i za Zagreb i za Banovinu, plus dodatno osigurali 1,550
milijuna eura iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti za obnovu od potresa, koja uključuje naravno i javnu infrastrukturu, i nastavljamo sa ukupnim naporima za revitalizaciju društvenu i gospodarsku, osobito Sisačko-moslavačke županije, gdje je do sada ugovoreno 417 projekata vrijednih 549 milijuna eura. Na petrinjskom i zagrebačkom području obnova je u potpunosti završila na ukupno 11.050 zgrada, od toga 10.507 privatnih zgrada i kuća, 543 javne zgrade i infrastrukture. Svim kućanstvima kojima se financira najamnina u zamjenskim stanovima isplaćuje se i subvencija za režijske troškove, a to ćemo i danas ponoviti za sljedeće razdoblje, i kad je riječ o električnoj i toplinskoj energiji, korištenju autocestom, besplatnom prijevozu vlakom, otpisu potraživanja itd. Danas ćemo na sjednici Vlade donijeti i mjere aktivne politike zapošljavanja za iduću godinu. Tim mjerama nastavljamo kontinuitet rada u proteklim godinama. One imaju za cilj poticanje zapošljavanja, samozapošljavanje, osposobljavanje i obrazovanje. Mjere od 2016. pa do studenoga 2023. su uključile 245 tisuća ljudi, izdvojeno je preko milijardu eura. One će pridonijeti i gospodarskom rastu i stabilnosti tržišta rada, koje smo ostvarili unatoč krizama koje su bile bez presedana, od COVID-a pa do energetske krize, ekonomskih, financijskih, socijalnih, inflatornih pritisaka. Podsjećam da smo stopu zaposlenosti podignuli sa 63 na 71%, da je stopa nezaposlenosti smanjena sa 10 na 5%, i da sada imamo 16 zaposlenih na jednog nezaposlenog. Danas je na Vladi i daljni prijedlog plana administrativnih rasterećenja. Ovaj akcijski plan se odnosi na smanjenje neporeznih i parafiskalnih davanja. Plan sadrži 73 mjere i smanjit će se troškovi gospodarstvu u odnosu na dosadašnje smanjenje za dodatnih 133 milijuna eura. Time u potpunosti realiziramo sve planirane reforme u okviru nacionalnog plana oporavka i otpornosti kada je riječ o ovom semestru, a politika poreznog i administrativnog rasterećenja i građana i gospodarstva predstavlja kontinuitet naše Vlade, i ukupno smo do sada rasteretili na ovaj način građane i gospodarstvo za 1,5 milijardu eura. Što se tiče ove 2023. godine, mislim da je ovo prigoda, budući da je ovo zadnja sjednica Vlade u ovoj godini, da pokušamo sažeti neke temeljne iskorake. Dakle, bili smo nazvali to godinom isporuke. 1. siječnja 2023. ostaće uvijek kao dan kada je Hrvatska prva i za sada jedina ušla istoga dana i u šengenski prostor i u europodručje. To nije uspjelo niti jednoj novoj članici Europske unije. Ubrzo nakon toga ušli smo u Europski stabilizacijski mehanizam, dakle duboko sa dvije noge integrirani u samu jezgru projekta Europske integracije i Europske unije. Mi smo po prvi puta uvršteni među 38 naprednih gospodarstava, što je povijesni iskorak. Postali smo i 18. turistička destinacija u svijetu, a na ljestvici ispunjavanja UN-ovih ciljeva održivog razvoja dosegli smo 12. mjesto između 193 države. Taj proces prilagodbe i na euro i na Schengen, a i sva ova ostvarenja oko naprednog gospodarstva, tu nas je pratio i povećani investicijski kreditni rejting sa pozitivnim izgledima u sve tri agencije za kreditni rejting, je prošao jako dobro. Potvrdili smo i povjerenje u javne financije, i to izdavanjem državnih, to jest narodnih obveznica početkom godine, gdje su građani odlučili uložiti u državne obveznice 1.350 milijuna eura, a planirano je bilo otprilike oko 500 milijuna. Nakon toga još jednom trezorski zapisi, umjesto planiranih 440 milijuna, povjerenje u ovaj instrument do 975 milijuna eura. Sve su to itekako važni signali povjerenja u smjer politike koju vodimo, u državne financije i njihovo odgovorno upravljanje.
Mi smo također iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti na postojećih bespovratnih 5,5 milijardi eura sredstava osigurali dodatnih 4,5 milijarde eura u obliku izrazito povoljnih zajmova. Prva smo zemlja koja je prešla 50% isplaćenih bespovratnih sredstava od svih članica i kao što smo do sada činili, ovaj plan ispunjavamo zaista u maksimalno kratkim rokovima i vjerujem da ćemo iskoristiti sva sredstva do kraja 2026. godine. Sva ova postignuća preduvjet su veće otpornosti na krize i oporavka i gospodarstva i uopće društva u vrlo neizvjesnim geopolitičkim okolnostima sa i dalje trajućom ruskom agresijom na Ukrajinu, sa sukobom na Bliskom istoku i možemo reći da smo u tom kontekstu očuvali socijalnu koheziju, što je naš najvažniji cilj kao vlade itekako bio. Ono što je još dodatno važno, imali smo potvrdu da je Hrvatska 11 kvartala za redom bilježila pozitivna kretanja u pogledu rasta BDP-a. Zadnji kvartal je bio 2,8%, bio je među najvećima u Europskoj uniji. Naša prosječna plaća u Hrvatskoj je u listopadu iznosila 1178 eura, što je za 57% više nego u listopadu 2016. godine, tad je bila 749. Mi smo u programu za mandat ove vlade bili obećali da će ona do kraja mandata doći na 1000 eura, a sad smo već na 1176. U godini na izmaku suočili smo se i sa posljedicama olujnih nevremena, nizom drugih vremenskih nepogoda, posljednje vrijeme sa afričkom svinjskom kugom gdje se politika vlade koja je bila utemeljena i na zakonima i na struci pokazala potpuno ispravnom, gdje je praktički epidemija ove bolesti došla na najniže razine, gotovo i da nema novih slučajeva. Pokazali smo čvrstinu, otpornost, jasan smjer da se samo na temelju stavova struke i najboljih praksi može nositi protiv bolesti za koju nema ni lijeka ni cjepiva, mjerama ograničenja. I vidjeli ste da je naš akcijski plan dobio i pozitivnu ocjenu drugih partnera u Europskoj uniji i da je sada situacija dobra i u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dijelovima Brodsko-posavske i Osječko-baranjske županije, i da smo mjerama više od 30 milijuna eura pomogli stvarnim svinjogojcima, ne onima koji su se ovako iz hobija prosvjedno bavili svinjogojstvom, a nemaju veze ni s poljoprivredom, ni svinjogojstvom, a još manje političkim strankama koji ni Slavonije, niti farmi sa svinjama prije ove afričke svinjske kuge nisu niti vidjeli. Što se tiče ostalih tema, izdvojio bih da smo najranjivije u hrvatskom društvu zaštitili u velikim krizama i priuštivom i limitiranom cijenom i struje i plina i cijenama naftnih derivata, košaricu omogućili, ograničili 30 grupa proizvoda sa posebnom oznakom ograničena cijena i upravo zahvaljujući tim mjerama, kombinacijom mjera, zabilježili pad stope inflacije u studenome i očekujemo da se taj pad, kao što smo projicirali, već nastavi i u 2024. godini. Mi smo itekako spremni i dalje pratiti ponašanje aktera na tržištu, gdje ćemo, ukoliko se uoče neopravdana povećanja, ponovno intervenirati štiteći standard građana. Regulirali smo i rad nedjeljom, dakle od 1. siječnja prelazi se u potpunosti na novi režim Zakona o trgovini, a to je da se omogućuje 16 radnih nedjelja dok su ostale neradne nedjelje i na taj način štitimo interes hrvatskih radnika, štitimo hrvatsku obitelj i omogućujemo adekvatno plaćanje radnika za rad nedjeljom. Očekujemo da Hrvatski sabor već početkom iduće godine na prijedlog vlade i u drugom čitanju izglasa i zakon o hrvatskom jeziku. Nastavljamo sa ulaganjima u položaj naših hrvatskih branitelja. 4 veteranska centra su izgrađena i otvorena, a gradit ćemo nova 4 centra također kako bismo se i na ovaj način odužili onima koji su za hrvatsku slobodu dali najviše. Što se tiče godine koja je pred nama, mislim da je temeljni cilj vlade
zaštititi i građane i gospodarstvo od bilo kakvih novih vanjskih šokova. To smo učinili uspješno do sada u praktički isprepletenim krizama od COVID-a, potresa, energetske krize i posljedica na ekonomiju i na socijalne pritiske, i to u dogovoru i sa socijalnim partnerima i sindikatima i poslodavcima i udrugama koje se bave umirovljenicima. Nastojat ćemo da se naprave i ozračje koje će na temelju naše ekonomske fiskalne politike omogućiti daljnji rast BDP-a, rast plaća, rast mirovina, istovremeno smanjivanje inflacije i naravno udjela javnog duga u BDP-u. Ove godine očekujemo da dođemo na 60,7, što je po nama sjajan uspjeh s obzirom da smo vrlo brzo onu krivulju koja je išla rapidno prema dolje nakon COVID-a vratili u pravom smjeru i pokazali kako je hrvatsko gospodarstvo i njene javne financije itekako stabilno i otporno. Podsjetit ću da smo napravili ogromne iskorake u fiskalnoj decentralizaciji sa nizom zakona, uključujući novi paket porezne reforme. Dakle, prva velika decentralizacija 2017. nastavila se kroz niz krugova porezne reforme, a osobito se to događa sada. Zahvaljujući poreznoj reformi rasti će plaće našim sugrađanima već za plaću u siječnju, koju će dobiti u veljači. Podsjećamo da raste i minimalna plaća sa 700 eura bruto na 840 eura bruto od 1. siječnja. To je u odnosu na početak našeg mandata povećanje od 103%. Dakle, minimalna plaća raste, čini mi se, sa 414 na 840 eura bruto. Također, u idućoj godini dovršit će se puni profil Istarskog ipsilona, dakle, dovršit će se pred turističku sezonu i pustiti u promet druga cijev tunela Učka. Dovršit će se autocesta između Zagreba i Siska, dakle, ovaj dio koji se odnosi na Lekenik-Sisak, a kreće se u izgradnju autoceste, kao što ste već vidjeli u javnosti, do Dubrovnika, te autocestu A7 do Žute Lokve. Također, mi smo u ovoj godini sada u situaciji da stupaju na snagu, odnosno već jesu, Zakon o osobnoj asistenciji, sada slijedi za osobe s invaliditetom itekako važan Zakon o inkluzivnom dodatku. I s te strane osiguravamo veću podršku i veću kvalitetu života ogromnom broju osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj. Na snazi je i Zakon o upravljanju nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske, kojim unapređujemo upravljanje državnom imovinom u funkciji šireg društvenog razvoja. Od 1. siječnja na snagu stupa i Zakon o turizmu, prvi takav zakon koji će omogućiti održiv razvoj turizma i povećanje konkurentnosti Hrvatske i ujedno uvažavanje svih ciljeva zelene tranzicije. Također, stupaju na snagu izmjene Zakona o hrvatskim braniteljima. Njime će se osnovati ustanova za trajni smještaj, a osigurat ćemo i veće invalidnine za hrvatske ratne vojne invalide nakon više od 20 godina. Od nove se godine u potpunosti ukidaju sva smanjenja mirovina od 10% koje su ranije vlade u različitim kriznim situacijama uvodile, tako da 5% je bilo od 1. srpnja, drugih 5% od 1. siječnja i tu na neki način nepravdu sada rješavamo i ljudi će imati mirovine onakve kakve po propisu trebaju i imati. A na snagu stupa je odluka o povećanju studentske naknade koja se povisuje skoro za 1 euro. Naše politike uz nacionalnu razvojnu strategiju, program vlade, će u ovom desetljeću biti obilježene sa one 4 ključne teme. Naravno, uz ravnomjerni regionalni razvoj kojeg doživljavamo kao konstantu, demografska revitalizacija, dekarbonizacija, digitalizacija i ulaganje u obrazovanje bez kojih nema adekvatne participacije Hrvatske u procesu koji se globalno i europski odvijaju, i zato ćemo inzistirati na provedbi i radu svih ovih tijela koje smo osnovali, kao i svim sektorskim politikama koje podupiru ove naše ciljeve. Zahvaljujem svim ministrima i ministricama i članovima vlade koji su dali svoj doprinos u nizu
tema o kojima smo jačali. Naravno, jačat ćemo i sve ostale resore, ovo sam samo izdvojio nekoliko, i zdravstvo i pravosuđe, i naravno nastaviti brojne aktivnosti u međunarodnom pozicioniranju Hrvatske i borbi sa nezakonitim migracijama i jačanjem sigurnosne situacije u Hrvatskoj. Evo, toliko za malo dulji uvod, ali kako je ovo zadnja sjednica vlade ove godine, mislim da je u redu da spomenemo i postignuća i najavimo ono što će biti pred nama u godini koja će naravno biti i godina izbora u Republici Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u još jednoj emisiji Aktualna Hrvatska. Lijep pozdrav i ostanite uz program Televizije Jadran.